Kad pričamo o iskustvima privatizacije u Hrvatskoj, najsvježija pljuska, ja bi to tako nazvao, ako svima onima koji su očekivali nešto domoljubno, da tako kažem, od ove vlade, najzadnja pljuska je došla u vidu telefonske privatizacije Končara. E sad, nešto više će nam o tome reći naš novi član David Bilić. Molim da ga pozdravimo s pljeskom, čovjek vjerojatno nije puno govorio prije, pa da malo da razbijemo tremu. E, pa evo, David, nešto o privatizacijama. Hvala. Pozdrav svima. Što nam je ova vlada zapravo donijela novoga na ekonomskom planu? Apsolutno ništa. Staru, provjerenu, neuspješnu politiku privatizacije, odnosno rasprodaje. Takva se politika vodi već nešto više od 25 godina i upravo je takva politika dovela da danas imamo za 27% niže plaće nego 78. a da je realni BDP za skoro 8% niži nego prije 30 godina. Jesu li naše političke i ekonomske elite nešto naučile iz nazadovanja koje je bilo posljedica upravo njihovog djelovanja? Ne, to nije bio ni cilj. Cilj je bio skrbiti se za svoje sitne interese, pa makar ljudi kopali po kontejnerima da bi se prehranili. Cilj je bio 200 bogatih obitelji i 7 najbogatijih tajkuna koji žive ni više ni manje nego u dvorcima, dok njihovi radnici skapavaju na minimalcu. Tranzicija nije ovdje nikakav prijelaz na neki bolji sustav, nego je to samo eufemizam za pljačku države i za povratak najgoreg izrabljivanja radnika. Ova vlada, koja je hvala Bogu na odlasku, i Tomislav Karamarko, protiv kojeg danas prosvjedujemo, su nam donijeli opet isto, privatizacije, rasprodaju. Iz nekog neobjašnjivog razloga, ono što već 27 godina donosi katastrofalne rezultate, 28. godine bi trebalo biti uspješno. Ova vlada je na telefonskoj sjednici, nonšalantno, jednim potezom, skinula čak 8 firmi sa popisa strateških poduzeća i tako ih pripremila za privatizaciju. Oni smatraju da Podravka nije strateška firma, da ACI Marine nisu strateška firma, Končar koji je upravo privatiziran, Petrokemija, Croatia Airlines, Luka Rijeka, Croatia banka, Croatia osiguranje. Ovaj put će možda biti drugačije? Neće. Opet će se napuniti džepovi, društvo će ostati bez svoga novca, a radnici bez svojih plaća i radnih mjesta. Privatizacija naravno nije nešto novo, to nije izmislila ova vlast. Pa čak i za prošle SDP-ove vlade, što se dogodilo sa Croatia osiguranjem? 2013. su započeli vrlo sumnjivu privatizaciju. Dakle, pod vrlo sumnjivim okolnostima, ispod tržišne cijene je prodano Croatia osiguranje koje je poslovalo iznimno uspješno. Uvijek slušamo ista opravdanja. Prodajemo jer država nije dobar gospodar. Privatnik će bolje poslovati. Za koga? Za koga će privatnik bolje poslovati? Možda za vas, za nas, ne! Za svoj lopovski džep. Drugo opravdanje je da se puni državna kasa sa prihodima od privatizacije. Šta, Končar je privatiziran i time su otplatili 10 dana samo kamate. I što ćemo kad prodamo sve firme? Šta, hoćemo opet nastaviti sa rezovima, sa zaduživanjem? Tome se ne vidi ni kraja ni konca. I tako ćemo sve dok sve ne rasprodamo.
Neki kažu da nas je Karamarko preduhitrio sa svojom ostavkom. Ali je li to stvarno tako? Što ćemo sutra kada nam se opet vrati Karamarko? Ili neki drugi Karamarko, kada dođe Milanović i nastavi sa istim privatizacijama? Zato treba reći ne samo Karamarko odlazi i sretan ti put, nego treba reći i stop privatizacijama. Prije dva tjedna ovdje smo bili sa radnicima Končara na prosvjedu protiv privatizacije. U međuvremenu ova vlast ga je ekspresno privatizirala. Završit ću govor poklikom jednog od radnika Končara. Končar je naš Karamarko marš!